Možeš koristiti novčana prava, to su zajamčena minimalna naknada, jednokratna naknada, pomoć za podmirenje troškova stanovanja, doplatak za pomoć i njegu i prehranu u pučkim kuhinjama. Zajamčena minimalna naknada je novac koji možeš dobiti ako živiš sam, bez obitelji ili ako kao obitelj živite zajedno, kao kućanstvo. Taj novac možeš dobiti za zadovoljavanje osnovnih životnih potreba ako za to nemaš dovoljno novca. Zajamčena minimalna naknada priznaje se osobi koja živi sama ili sa obitelji ako nemaju dovoljno novca za uzdržavanje, niti ih mogu ostvariti radom ili na neki drugi način. Osnovica na temelju koje se određuje iznos zajamčene minimalne naknade određuje se odlukom Vlade Republike Hrvatske. Ona trenutno iznosi 800 kuna. Iznos zajamčene minimalne naknade za samca trenutno iznosi 800 kuna, a za samca koji ima potvrdu da je nesposoban za rad 920 kuna. Za kućanstvo se iznos zajamčene minimalne naknade izračunava tako da se zbroje udjeli svakog pojedinog člana kućanstva. Udio pojedinog člana kućanstva iznosi za samohranog roditelja 800 kuna, za odraslog člana kućanstva 480 kuna, za dijete 320 kuna, za dijete samohranog roditelja ili dijete u jednoroditeljskoj obitelji 440 kuna. Tako, na primjer, ako u tvojoj obitelji žive otac, majka i dvoje djece, možete dobiti ukupno 1600 kuna. Ako ostvaruješ prihod, bilo da živiš sam ili zajedno sa obitelji, visina zajamčene minimalne naknade će se u tom mjesecu smanjiti, i to za iznos ostvarene zarade u tom mjesecu. Zahtjev za priznavanje prava podnosiš Centru za socijalnu skrb prema mjestu svog stanovanja. Zajamčena minimalna naknada bit će ti odobrena ako ispunjavaš sve potrebne uvjete. Zajamčena minimalna naknada priznaje se od dana podnošenja zahtjeva, a isplaćuje se za svaki mjesec dok na nju imaš pravo. Jednokratnu naknadu možeš dobiti kao samac ili kućanstvo ako zbog trenutačne teške materijalne situacije niste u mogućnosti podmiriti osnovne životne potrebe. Takve situacije su primjerice rođenje ili školovanje djeteta, bolest ili smrt člana obitelji, elementarna nepogoda i sl. Može se priznati zbog nabave osnovnih predmeta u kućanstvu ili nužne odjeće i obuće, ako ne postoji mogućnost da ti to osigura neka humanitarna organizacija, kao primjerice Crveni križ. Za dobivanje jednokratne naknade moraš podnijeti zahtjev Centru za socijalnu skrb prema mjestu svog stanovanja. Priznaje se u pravilu u novcu, a iznimno davanjem konkretnih stvari. Ako Centar za socijalnu skrb utvrdi da postoji sumnja da novac nećeš iskoristiti za ono za što ti je dan, primjerice za kupnju neke druge stvari, tada nećeš dobiti novac, već konkretnu tu stvar. U pravilu nemaš pravo na jednokratnu naknadu dok si smješten u prihvatilištu za tražitelje međunarodne zaštite. Naknada se određuje ovisno o vrsti potrebe i trenutnim okolnostima, a o tome odluku donosi Centar za socijalnu skrb. Ukupni iznos priznatih jednokratnih naknada koje možeš dobiti u jednoj kalendarskoj godini ne može iznositi više od 4000 kuna ako si sam, a za obitelj koja živi zajedno ne više od 5000 kuna. Nakon što ti je prestalo pravo na besplatno stanovanje protekom 2 godine od kada si dobio azil ili supsidijarnu zaštitu, imaš pravo tražiti da ti se plate troškovi za stan ako se oni odnose na najamninu, komunalne naknade, električnu energiju, plin, grijanje, vodu, odvodnju i druge troškove, a koje ne možeš platiti sam. Pravo na naknadu za troškove stanovanja priznaje ti se ako primaš zajamčenu minimalnu naknadu, i to do pola iznosa zajamčene minimalne naknade koja ti je priznata kao samcu ili kao obitelji koja živi zajedno. To pravo odobrava ti grad u kojem živiš. Naknada za troškove stanovanja može se odobriti u novcu, tako da grad u kojem živiš izravno novac da tebi ili u cijelosti plati račun izravno osobi koje si ga ti dužan platiti, a vezan je uz trošak stanovanja. Osim novčanih imaš pravo i na socijalne usluge. Kroz njih ti se pruža informacija o pravima iz sustava socijalne skrbi i tko ti ih može pružiti. Te usluge pružaju stručne osobe u Centru za socijalnu skrb, gdje rade i stručni suradnici zaduženi za rad sa azilantima i strancima pod supsidijarnom zaštitom. Također, možeš dobiti i savjet i pomoć o problemima koje ti se mogu dogoditi u različitim životnim situacijama, primjerice o problemima u obiteljskim odnosima.
Za sva prava koja ti pripadaju, u svakom trenutku se možeš obratiti izravno Centru za socijalnu skrb prema mjestu svog stanovanja ili različitim udrugama koje se bave zaštitom prava izbjeglica.